A kako policija procjenjuje i gleda na sve te stvari? Evo, hvala. Prije svega sebi prisutne ovdje pozdravio. U zadnje vrijeme, zadnjih ovih dana, da li zahvaljujući prosvjedima u gradu Zagrebu i nekim drugim prosvjedima, tako dosta je velika zainteresiranost mnogih osoba i medija za rad policije, a posebno interventne policije. Ja to razumijem, pa i svi mi u sustavu to razumijemo, obzirom da smo najizloženiji u onom samom dijelu, znači provođenje i rješavanja zadaća i uglavnom se nalazimo na tim mjestima događanja gdje ono što je interesantno biti i jednom medijskom svijetu, naravno. U svakom slučaju, prije nego što ja konkretno govorim na ovakva pitanja, nećete dobiti točan i konkretan odgovor, odmah mogu to reći iz objektivnih razloga, ali u pravilu vidimo ovdje ima i mladih snaga i mnogih novinara. Treba reći da šta je u stvari ta interventna policija. Mi govorimo o interventnoj policiji, ovdje se govori da li o supermenima, da li se govori o ne znam čemu i kome. To su znači policijski službenici. Interventna policija u Hrvatskoj ima ove godine jedan jubilej, znači ona je 10 godina od njenog ustroja. Znači 10 godina postoji interventna policija u Hrvatskoj policiji, a osnova za ustroj i organizaciju interventne policije su pripadnici specijalne policije koji su bili u Domovinskom ratu. Negdje oko 60, čak i do 70% pripadnika interventne policije bilo je u Domovinskom ratu i bili su pripadnici specijalne policije, a već samim time svi možete zaključiti da su prošli i ono vrijeme od 90. 91. i tih godina ratnih određenu svojevrsnu obuku koja je daleko drugačija od vjerojatno običnog policajca. Ajmo reći temeljnog policajca ili drugi policijski službenik koji su u sustavu. Naravno da nije samo specijalna policija ta koja se pretvara u interventnu, već tu su i kolege iz drugih policijskih struktura, temeljne policije, prometne policije, pa i kriminalističke policije, jedinice osiguranja koje su radili inače taj posao, znači za vrijeme dok je ovdje postala specijalna policija. U tom dijelu interventna policija je jedina u sastavu Hrvatske policije ustrojena u formacijama koje imaju u svom nazivu grupa, odjeljenje, vod, satnija. To bi bio nekakav poluvojni ustroj u tom dijelu, upravo zato što je i osnovna zadaća interventne policije i ona je kao takova i ustrojena i formirana kao jedna, neko kaže taktička snaga, jedna snaga ravnateljstva policije, u biti da može provoditi zadaće kada je za to potreban veći broj policijskih službenika, a opet pod jedinstvenim rukovođenjem i zapovijedanjem. Sami ćete se složiti da sigurno nije moguće to provesti sa idemo reći, policijskim službenicima iz policijskih postaja gdje bi došlo do totalnog poremećaja vjerojatno u samom radu i ko zna kakvih intervencija i tko zna u biti kako bi onda bilo postupaka i ponašanja što oni koji protestiraju, što oni koji rade nerede do faktički samih policajaca. Interventna policija naravno u odnosu na ostalu strukturu prolazi poseban program obuke, znači to je obuka koja i program koji je sasvim drugačiji od kolega iz temeljne policije. Samim time očekujemo da budu i obučeniji i opremljeniji od ostalih u biti da mogu provoditi ovakve zadaće. Ja ću to vrlo kratko, naravno, nemamo ni vjerojatno tako puno vremena. Ono što je u biti ovdje vidim i što je najinteresantnije je došlo do jednog ovako razgovora, vi ste nazvali predavanje, znači samo više bilo nekakva diskusija, bila bi jedna diskusija, pa ćemo otprilike tako ići vezano za rad novinara, odnos novinara u takvim trenucima, rad policije, odnos policije prema novinarima, što se može dogoditi, što se ne može dogoditi. Ne bih ja htio ovdje sada napraviti ne znam kakvu jednu priču u svemu tome, ali naravno dozvoljavam da možemo komentirati, da možemo reći čak i svoje mišljenje. Mislim da ovdje gospodin Posilović stvarno dobro elaborirao onaj dio što se tiče i zakonske strane i onog svega što treba napraviti i to je to. Mi oko toga ne možemo diskutirati kako je to propisano. Sada da li je policijski službenik koji je rukovoditelj, odnosno jedan od rukovoditelja, nije to bio samo jedini, znači jedan od rukovoditelja, da li je on mogao u tom trenutku procijeniti pa reći dobro, u redu je, nema problema, izvolite to napravite, ili je mogao i ovako kako je napravio. Znači to sad neke druge stvari, da sam ja bio ili gospodin Borovec ili neko drugi ili vi možda bi rekli u redu, nema problema i tako dalje. Međutim, u datom trenutku vi jednostavno
bez obzira što se radi o ljudi, ja sam namjerno ovo rekao i program obuke i pojedine stvari, kad se izda upozorenje, kad se izda zapovjed, a vama je događaj recimo u Radićevoj ulici trajao pola sata pod kišom kamenja, pod ciglama, pod ko zna kakvim priručnim i drugim sredstvima koja su, pa mogu reći, slobodno i ubojita u nekim stvarima, čak i neki, ja sam bio negdje u blizini, moglo je biti vrlo nezgodno za svakoga ko se tu našao. Ne možemo razmišljati da su to supermeni koji i oni su nervozni i to su ljudi koji moraju trpiti udarce, koji, naravno, mislim, ako ćemo ovako razgovarati u ovom jednom dijelu, znači oni su ti koji vjerojatno osjećaju, jest da se traži od njih svih sukladno zapovjedi, poslu, obavljanju zadaća, obuci, da rade svoj posao slučaj profesionalno. Čak vjerujem da i ova snimka pokazuje jedan profesionalni odnos. 30 minuta ili pola sata stajati pod kišom kamenja, a mogli smo mi to riješiti u roku i možda 5 minuta. Niko si to nije postavio pitanje zašto hrvatska policija, zašto nije izdana zapovjed u roku od 1 minute čim je krenuo prvi kamen, da se sjuri dolje, da pohapsi, pretuče, pregazi itd. Prema tome postoji i tu vjerojatno mogućnost korektnog razmišljanja da se pustilo, da se vidi ko je, što se događa, zašto i tako dalje. S druge strane, bilo je u sklopu prosvjeda koji su organizirali hrvatski branitelji. Šta da se dogodilo da policija krene dolje, da dođe i do tog kontakta sa hrvatskim braniteljima? Da li bi netko od ljudi koji stvarno nisu, slobodno reći, koji su došli prosvjedovati, zavisno neki svoj stav, neke svoje stvari legalno i tako dalje, da li bi oni možda mogli nastradati od policijske intervencije, idemo tako reći? Da li je možda privođenje jednog novinara, ne podcjenjujem dapače, privođenje jednog novinara, toliki problem u radu policije u ovom slučaju? Ja mislim da je možda došlo do određene greške i to nije sporno reći, bar nešto se mene tiče, ali do sada je ovakvih problema, što na sportskim natjecanjima, što u nekakvim drugim situacijama, pa imamo mi u Zagrebu i neke druge strukture, znači Bad Boys i Skinheadsi i mnogi mladi koji su takvi, gdje je bilo novinara, ali sad baš i ne znam da su zbog toga novinari privedeni. Znači, mislim da je ovo jedan slučaj koji ne treba dizati na pjedestal i raditi od njega preveliku famu u cijeloj toj priči. Postavlja se čak pitanje da ja sad ne dužim u ovom dijelu, pa možemo i onim drugim stvarima malo porazgovarati, na koji način zaštiti novinare. Vi ste sami primijetili da u prosvjedima, ti prosvjedi su nakon te subote postali mirni, postali su onako lagani, policija se malo šetala, sada je to sve se smanjilo i to više nema takav značaj. Međutim, prosvjednici i oni koji su bili u prosvjedu u svakom slučaju i oni imaju kamere i oni imaju fotoaparate, danas ih je stvarno x mladih ljudi, može se naći sa sobom, nose svi kamerice, neke fotoaparate, žele valjda zabilježiti nešto za sebe osobno, za kućnu radinost. Ima znači puno mogućnosti, vjerojatno je i policijskim službenicama u datom trenutku, posebno ako se izda zapovjed, ako se izda zapovjed za intervencijom, za uporabu sredstava prisile, tada ja osobno mislim da vrlo je teško reagirati da li je netko novinar ili je netko koji je došao tamo slučajni prolaznik ili ovo ili ono. Prema tome nije to baš tako jednostavno kako se nekom čini, posebno kada policijski službenici jedan interventni vod ili dva voda kada krenu, kada je to stvarno jedna ozbiljna intervencija gdje on nema vremena razmišljati da li je ovaj kriv ili nije kriv. Znači radi se o postupanju prema masi, a u masi se stvarno možemo uvijek naći nekih osoba koje možda i nisu krive u svemu tome. Pa dobije, grubo ću reći, palicom po leđima, ajde reći, ko treba sve spisati, dobije palicom po leđima. Da li je zaslužio? Pa nije, ali eto, dobro. To su stvari koje se mogu nama dogoditi. Vidimo ovdje mladi se smiju, znaju da tu ima i takvih stvari, međutim mislim da do sada ono što ja imam iskustva, a imam određene iskustva jer smo gledali rad policije i srodnih ili istih struktura na području u Republici Njemačkoj, Saveznoj Republici Njemačkoj, u Francuskoj, gdje mogu vam reći da je hrvatska policija daleko demokratičnija u svom ponašanju nego policija zapada. To budete uvijek, onaj ko, vjerojatno tu ima kolega koji su to prošli, tamo trebate onda otići vidjeti kad se upotrebe sredstva prisile i kad se izda zapovijest, da je to daleko rigoroznije nego što je kod nas. Mi stvarno vodimo računa o tome da to bude stvarno najblaže sredstvo koje se može primijeniti u datom trenutku. Što se tiče ovoga što ste u pravilu postavili i pitanje i razgovor,
Šta dalje, šta se očekuje? Gledajte, postoji u ovoj državi kompletan policijski sustav koji u svakom slučaju prati razne situacije, prati događanja, koji su i zaduženi i poslani za taj dio posla. Imamo mi sigurnosnu agenciju koja također će dati pojedine vjerojatne informacije za sve ono što se eventualno očekuje. Posebno sad najavljeni prosvjedi 15. odnosno 16. u tom slučaju. Ja sam dosta također i osobno u kontaktu čak i sa kolegama koji su, ali ne zbog svog radnog mjesta, već zbog onoga što se događalo u samom Hagu. Ja sam osobno gore probao tjedan dana, tako da znam točno što i na koji način to sve skupa ide. Gledajte, biti će šta će biti. Ja osobno mislim da ne očekujemo apsolutno nikakve velike prosvjede u smislu nemira, rušilačkih prosvjeda i tako dalje. Mislim da tu čak i ako su branitelji u pitanju da tu nema mjesta takvom razmišljanju. Mislim da su branitelji dovoljno svjesni i jasno im je da prosvjed da, reći svoj stav i mišljenje da, to je moje, sad govorim o svom mišljenju, ali nekakvi rušilački naboji, mislim da oni u ovom trenutku apsolutno ne drže vodu. Mislim da je nama daleko interesantnija ova grupacija i tu je kolega je rekao, u pravilu policija prepoznaje sve one koji su bili u onoj Radićevoj i svi oni koji su prevedeni, oni su već bili praktički evidentirani u policijskim knjižicama, oni su već bili privođeni, to se radi manje više o ono što i svi zovemo huligani na neki način u ovom javnom mjenju i mislim da tu ima prostora da u svemu ovom što sam ja sad rekao i ovo što su ovdje kolege rekli da postoji velika mogućnost da ovakvih predavanja ili sastanaka ili radnih skupova, pa čak bude i više, evo tu gospodin Borovec koji to može vjerojatno reći, da novinari koji rade taj posao, da faktički surađuju sa policijom, da možda imamo i nekakav kontakt, da imamo nekakvu dodirnu točku, ali gledajte, jasno je meni ona druga stvar, možda to za neki drugi put, stav policije, odnosno policijskih službenika i policajaca u datom trenutku prema novinaru. Ja vam mogu sad, ne znam, neće mi vjerojatno kolega Borovec zamjeriti, imamo mi slučajeva gdje vam policija intervenira po meni ne profesionalno, nego fantastično. Nema nikakvog, nema uporabe stava prisile, ništa, sve fino, kulturno, trpe sat, 2, 3, 5 sati, trpe, rade svoj posao, stoje tamo, bore se, cijeli dan su na nogama ljudi da bi sve to bilo kako treba. Postoji vam jedan slučaj, eto, gdje je jedan možda tamo huligan ili netko nešto napravio, pa je vjerojatno policajac u tom slučaju iskoristio neku priliku, pa možda je malo jače upotrebio sredstva prisile od dozvoljenoga i tako dalje, iako zna da to ne treba činiti i to je daleko kameri vjerojatno najinteresantnija stvar u datom trenutku. Znači nije interesantna stvar što će neko tući policiju, što će napadati policiju, što će biti 20 štitova puknutih od kamenja, što će biti razbijenih glava policijskih, vjerojatno to svima sve normalno i to policajci su tamo da tako prođu u datom trenutku i oni su vjerojatno plaćeni da imaju razbijene glave, ali eto, policajac je nekoga palicom možda lupio, zakačio ga možda kako ne treba ili laktom i to je onda sasvim druga priča. I vjerojatno i samim time, mislim, evo, ako već možda da se otvori jedna mogućnost, jedna možda tema u tom smislu, što je u biti cilj novinarstva, što je u biti, ne ulazim u taj dio, naravno to je vaša stvar, ali što je zadaća novinara, što je zadaća policije, mislim da se tu može naći puno dobrih stvari.